Ja sam Mario Nokaj, suvlasnik zlatarske radionice Lapidarium, koja je dio Zlatarne Mario, tradicijskog i umjetničkog obrta, koje sa obitelji radimo već 26 godina i svi smo uključeni u naš obrt, proizvodnju nakita i koja je sad bazirana na ručnom radu, autorskom radu, dizajnu i našim kolekcijama koje kontinuirano nastaju. Posebno smo se okrenuli turističkoj ponudi, ali sve više Zagreb raste i turistička ponuda se širi. I naša ulica, posebno u Radićevoj ulici, smo orijentirani sad već 50% prema turizmu i ljetu. Tako da smo razvili neke posebne proizvode kao što su licitarski nakit, licitarsko srce koje smo mi razvili kao jedan suvremeniji segment tradicijske baštine. Naše kolekcije su orijentirane prema nečemu simboličnom i jedna ekspresija prema ili romantičnijem ili prema suvremenijem, tako da naši kupci prepoznaju neku svoju želju ili emociju prema tim kolekcijama i to je naš princip rada, jedna emocija u nakitu.